Bog, Kaja. Bog, Rijeko. Kako si sad? Dobro sam. Od 1 do 10? Pa... 6. Ajde, dobro, nije loše. Zadnji put smo vježbali kako disati. A sad ćemo naučiti još jednu tehniku koju možeš koristiti za opuštanje u trenucima kad si pod stresom. Naprimjer, prije ispita iz matematike. Ova tehnika se provodi tako da napinjemo i opuštamo različite mišiće. Ključno je da, nakon što si opustila neke mišiće, dobro se skoncentriraš na to kako se taj dio tijela u tom trenutku osjeća. Ok? Može. Počet ćemo s lice. Znači, želim da se 5 sekundi mrštiš najviše što možeš. Znači, ono... 1, 2, 3, 4, 5. Super. Sad se opusti. Sad ćemo dati malo vremena da prođe, pa ćemo ponoviti još jednu. Mrštenje, idemo. Super. Sad sama sa sobom promotri kako ti se lice osjeća. Ok. Ajmo sad prijeći na ramena. Uzdigni ramena najviše što možeš. Tamo da jako napineš mišiće. I opet ćemo držati 5 sekundi. Može? 1, 2, 3, 4, 5. I opustite. I ajmo još jedno. 1, 2, 3, 4, 5. Super. U, to je lijepo. Bravo. Sad želim da glumiš super junaka. I stisneš mišiće ruku najjače što možeš. I ajmo. 1, 2, 3, 4, 5. I još jedno super junak. I opusti. Super. Opet se koncentrira na to kakav ti osjećaj sad u rukama. A sad zamisli da držiš loptice u rukama i želiš ih stisnut najjače što možeš. Ili kao da cijediš naranč. Stisni šake najjače što možeš. 1, 2, 3, 4. I opusti. Idemo još jednom. 1, 2, 3, 4, 5. Opusti. Sad želim da zamisliš da ležiš na leđima i nešto ti pada na trbuh. I moraš stisnuti trbuh najjače što možeš da te što je moguće manje boli to što pada. To sad nećemo moći vidjeti točno, ali se skoncentriraj na trbuh i stisni ga isto 5 sekundi. Može? I 1, 2, 3, 4, 5. I opusti. Ajmo još jedno. 1, 2, 3, 4, 5. I opusti. Super. Pet koncentracije na trbuh. Kako je sad, naspram kako je bio. Sad ćemo preći na noge. Probaj što je jače moguće stisnuti jedno uz drugo koljeno. I opet 5 sekundi. Ali ne sa rukama, nego sa snagom svojih nogu. I 1, 2, 3, 4, 5. I opusti. Još jedno. 1, 2, 3, 4, 5. I opusti. Šta sad? Stopala. Točno, ali prvo? Cijelo. Obrati pažnju na to kako ti se noge osjećaju nakon što si napravila vježbu. A sad ćemo još ispružiti noge i primaknuti stopala što je moguće više prema sebi, 5 sekundi. I može, 1, 2, 3, 4, 5. Pusti. I 1, 2, 3,
četiri, pet. I opusti. Skuži kakav ti osjećaj u listovima. Sad stani malo, zatvori oči, diši na nos, izdahni na usta i probaj promotrit kako se tvoje tijelo sad osjeća. Šta ti se čini? Kako si? Opuštenija. Puno bolje. Baš mi je drago.